da pozdravim prije svega sviju koji su prisutni ovdje. Ja ću da imena igrača za ovu zadnju utakmicu pred početak kvalifikacija. Odlučio sam se za 19 igrača jer nisam htio više s obzirom da bi htio većini od tih 19 da pružim šansu na ovoj zadnji utakmicu. 16-17 igrača da igra. Znači, ovdje dolaze Begović, Šejić, Mujđa, Panđa, Sparić, Šunjić, Bešić, Ognjen Branjić, Sesar, Lulić, Kjanić, Misimović, Salihović, Zahirović, Vrančić, Stevanović, Svraka, Džeko i Bišić. Odlučio sam se da neke igrače ne pozovem za ovu utakmicu. To su ovi koji nisu u zadnje vrijeme puno igrali, koji nisu ni počeli sa sezonu sa svojim klubovima, jer neki zemlje već prvenstvo počelo, znači Ivičića sam izostavio, izostavio sam Medunjana isto tako, još ne znam kakva je njegova situacija u njegovom klubu. Rahimića, ali njega i drugi razlog jer on imao operaciju slijepog crijeva. Širok stvar, na stomaku. Maletića koji isto tako malo igra u zadnje vrijeme. Veliki problem je zadao Saša Papac koji po svojoj prilici ima veće šanse da završi karijere na taj nastavi. Jajića sam izostavio isto tako. Još na spisku se treba naći Šošajević koji igra i drugu, međutim zbog komplikacija oko vađenja viza nisam uspio s njim da se dogovorim s njim drugom. Tako da imam znači 19 igrača za ovu sljedeću, tako da sam sasvim